Evo ga, došao je taj dan, danas već i sedmi Crossfitom klub Zagreb sa 9 natjecatelja. Odlazi na svjetsko prvenstvo koje će se ove godine održati u Budimpešti 4 dana. Imamo 9 natjecatelja, najmlađa Nika 9 godina koja igra u kategoriji do 12 godina. Marko Jerković koji igra u kategoriji do 18 godina. Imamo 3 cure koje u ženskoj kategoriji su nositeljice grupa, Zvinka, Laura, Paula, Nikola i Marko Vladić igraju u open kategoriji, te Siniša Jagečić u kategoriji 40+, i Nebojša Aleksić u kategoriji 50+. Imamo 2 para, prvi nositelji na svjetskom prvenstvu su mišoviti par Nikola Kućina i Paula Barković, te u ženskoj konkurenciji parova igraju sestre Jagečić. Što se očekivanja tiče, ovo je svjetsko prvenstvo na kojem sudjeluje 520 igrača iz 24 države svijeta. Očekujemo barem jednu medalju, rekao sam, imamo prve nositelje u mišovitim parovima, ali eto, s obzirom na broj igrača i na jako veliku konkurenciju, svaki prolazak grupe i svaki ulazak u četvrtfinale, a pogotovo u polufinale gdje se odmah osvaja medalja, je za nas uspjeh, ali očekujemo barem jednu medalju na svjetskom prvenstvu. Crossfitom klub Zabok ove godine po prvi puta nastupa na svjetskom prvenstvu. Nastupamo sa 5 natjecatelja, putujemo zajedno sa Crossfitom klubom Zagreb koji su naši veliki i dobri prijatelji. Nadamo se dobrim igrama, da ćemo se lijepo provesti, družiti, a ako padne koja medalja, neće škoditi. Idemo na svjetsko prvenstvo u Budimpešti 2019. godine, znači ove godine je izrazito velik broj igrača prijavljeno. Znači u pojedinačnoj kategoriji sam 27. grupi nositelj, nadamo se prolasku u knockout fazu. Igram isto tako sa svojom kolegicom Dragom, boljom polovicom, Pavlom Barković, mišovite parove. Prvo kolo smo znači slobodni, onda počinjemo sa četvrtinom finala i veliki smo favoriti, naravno se dobili rezultat. Jutro idemo na svjetsko prvenstvo, već 4. po redu. Jako se radujemo i očekujemo dobre rezultate.